Pozdrav i dobrodošli u novi video u kojem ću vam pokazati kako izgleda glog i kako da ga prepoznate u prirodi. Glog raste kao grm ili kao nisko stablo. Može narasti do 15 metara visine, u prosjeku su visoki oko 5 metara. Raste samoniklo uz rubove šuma i po poljima, voli sunčana mjesta, međutim ta mjesta moraju biti i dovoljno vlažna. Glog cvjeta u svibnju i lipnju, ovisno o nadmorskoj visini, isto tako ovisno o vrsti gloga, neki cvjetaju ranije, neki malo kasnije. Kod nas su dvije najčešće vrste, crveni i bijeli glog. Crveni glog cvate nešto ranije od bijelog, obično 2 tjedna ranije počne cvasti, pa samim time i ranije završi cvatnja. Razlika između te dvije vrste nije bitna za nas obične berače, zato što su obje vrste zdrave i korisne. Razlikuju se primjerice po listu, list crvenog gloga je nešto sjajniji od ozgo od lista bijelog gloga, isto tako malo više, malo dublje je nazubljen. Razlikuju se po cvijetu, crveni glog može imati i blijedo ružičaste cvjetove. I isto tako po plodu, plod crvenog gloga je veći i ima 2 do 3 koštice, a plod bijelog gloga ima samo 1. Ovo iza mene je glog. Bijeli glog. Prije nego što itko pita zašto sam došla obrati glog na kojemu gotovo da nema cvijeta, stvar je u tome da u stvari ovaj uvod snimam nakon svega ostaloga. Nisam primijetila da kamera nije snimala prvi uvod, tako da sam u stvari najprije obrala glog, a sada snimam uvod. Za početak, jedna od najpoznatijih karakteristika gloga, a to je trn. Glogov grm je trnovit i ima puno trnja. I oni su dugi od 2,5 do 7,5 cm, jako oštri, možete se ubosti, tako da pažljivo. Znači, evo recimo jedan ovdje, ovdje dva, ovdje. Dakle, dosta ih je, mogu biti ovako vidljivi ili mogu biti skriveni cvijetom, pa budite pažljivi, kao recimo ovaj ovdje. Ili ovdje dolje, nadam se da se na kameri to vidi, znači ovako, tako da oprez pri branju. U svibnju i lipnju kada cvate, glog ćete lako prepoznati po ovim lijepim bijelim cvjetovima koji imaju 5 latica i crvene prašnike. Crveni glog može imati i svjetlo ružičaste cvjetove, ali dalje ima 5 latica. Iz ovih cvjetova razvit će se plodovi koji dozrijevaju u rujnu i listopadu. Nabrala sam usput jedan crveni glog koji je već ocvao, pa ću vam pokazati. Znači, ovo su prvi zameci koji će se razviti u bobičaste crvene plodove. Crveni glog ima veće plodove od bijelog. Mogu biti do 2,5 cm. Bijeli glog će imati plodove otprilike 1 cm veliki i bijeli glog će imati plod sa 1 košticom, crveni glog sa 2 ili 3. No, s obzirom da crveni glog je veća bobica, ali ima i više koštica, količina iskoristivog mesa koju dobijete na kraju je ista. Plod je trpkog okusa, međutim uz malo dodatka zaslađivača, izvrstan je u marmeladama, čak sam našla na internetu i da se od njega može raditi kečap. Nisam još probala, isprobat ću. Listovi gloga imaju lijep zelenu boju u početku dok su mladi, onda je ta boja svjetlija i na vršcima čak ima i crvenkasto, kasnije pređe u nešto tamniju. U svakom slučaju, sa gornje strane ta boja uvijek tamnija, sa donje nešto svjetlija, a specifično za njih je i to da su urezani ili nazubljeni. Ovo su manji listovi pa se možda toliko jasno ne vidi, ali znači mogu imati 5 ili 3 zupca. Ovo ima konkretno 5, 1, 2, 3, 4, 5. A mogu, kažem, imati i 3, ovo sam našla na susjednoj grani, vjerojatno je očito 5 zubaca nešto češće. Veličina listova je od 2,5 pa čak do 7,5 cm, što je stariji glog bit će veći, evo recimo
što je starija grana, isto tako list će biti veći. Za usporedbu, ovo sam nabrala bliže deblu, a ovo su znači vršci. Mladi listovi su jestivi, dobri su navodno ovako svježi u salati. Moram priznati, nisam još probala, to ću baš probati danas. A u pravilu se oni isto tako beru zajedno s cvijetom jer su ljekoviti i dobri u čaju. O ljekovitim svojstvima ne znam mnogo i to nije moje područje, ali za čaj vam mogu reći da je izvrstan. I to je bilo sve za ovaj video. Ako vam se svidio, znate što vam je činiti. Označite ga sa sviđa mi se. Možete slobodno ostaviti komentare, postaviti pitanja, sve što vas zanima o vlogu. Vidimo se u sljedećem videu.